Zbunjujuća, nepotpuna i uvredljiva. Riječi su kojima ovu kampanju opisuje Roko Šikić. Kao član Vijeća za Hrvatsku, ne u Europsku uniju, smatra da građani zaslužuju više. Najuvredljivija rečenica kakve slušamo je da je, su reklame rađene na razini onoga što hrvatski građani mogu prihvatiti. Dakle, oni nas vrijeđaju, ono su vrlo uvredljive reklame i mislim da oni imaju i veliku dozu kontraefekta. Dakle, ne raditi medijske kampanje, nego javnu raspravu temeljenu na argumentima i temeljenu na točnim informacijama.